Bogić Bogičević upozorio, Srpski memorandum 2 daje jasne upute kako razvaliti Bosnu i Hercegovinu. 90-ih godina sve je počelo memorandumom Srpske akademije nauka i umjetnosti. Nacionalne stranke su pobijedile na izborima. Teško je shvatljivo da nakon krvavog rata, Srebrenice i Dejtona ponovo vlast imaju iste nacionalne stranke. Ako su isti akteri, rezultati ni danas ne mogu biti drugačiji, rekao je Bogić Bogičević. Posebno brine što se danas dešavaju iste stvari kao i 90-ih godina. Drugi memorandum Srpske akademije nauka i umjetnosti predstavlja jasne upute kako razvaliti Bosnu i Hercegovinu. Prva uputa je bila organizovanje odbrane optuženicima u Hagu. Zatim se tražilo da se na sve moguće načine spriječi formiranje državnih institucija pod izgovorom da su nepotrebne i skupe. Tražili su da se ne spominje ime Bosne i Hercegovine, već da se govori Republika Srpska i ostali dijelovi, kaže Bogić Bogičević. Nije se trebalo ništa zajedničko podržati, pa čak ni sport. Onda je trebalo proći određeno vrijeme kako bi se Republika Srpska pripojila Srbiji i to bi bilo ostvarenje konačnog cilja. Dodikovi potezi vode u pravcu odcijepljenja Republike Srpske i proglašenja nezavisnosti. Najviše brine što nema adekvatne reakcije. Ili se ne želi reagovati ili ne postoji strateški dokument kojim bi ograničili Dodikovo ponašanje. Jedan strateški dokument je važniji nego 1000 taktičkih dokumenata i poteza. Akademije kvalitetno mogu to uraditi. Krajnje je vrijeme da dobijemo državni strateški dokument. Mi pravdamo svoju pasivnost zbog poteza Hrvatske i Srbije koji još uvijek žele podijeliti Bosnu i Hercegovinu. Ne smijemo zaboraviti kako je Dodik došao na vlast. Stranci su ga doveli i još uvijek ga drže na vlasti. Sve je to izrežirano, kaže Bogičević i nastavlja. Mi sigurno imamo saveznike, ali ih ja trenutno ne vidim. Odavno nismo bili na listi prioriteta zapadnih zemalja i Amerike. Moramo sami preuzeti odgovornost za sebe. Komentarišući izjave Kristijana Schwarzschillinga u kojima je kazao kako bi prekrajanje granica na Kosovu najviše ugrozilo Bosnu i Hercegovinu, te kako postoje planovi za podjelu plijena na Balkanu između Putina i Trumpa, Bogičević kaže: Bosne i Hercegovine nije bilo ni u planovima 90-ih godina. Ali šta ako vrijeme pokaže da je naša budućnost već dogovorena između Sjedinjenih Američkih Država i Rusije? Realno se trebamo zapitati, zna li Trump gdje se mi uopšte nalazimo? Nije isključeno da će neko namjerno otvoriti Pandorinu kutiju prekrajanja granica na Balkanu. Moramo biti u pripravnosti i spremni dočekati jedan takav scenario bez žrtava ako je ikako moguće. Kada se cijepala Jugoslavija, to je bilo razdruživanje već postojećih država, a ne samoopredjeljenje. Ako dođe do prekrajanja granica između Srbije i Kosova, onda ulazimo u fazu samoopredjeljenja naroda. To je opasno. Nezaobilazna tema bila je i odlazak ljudi iz Bosne i Hercegovine, ali i zemalja regiona. Teško ćemo zaustaviti val odlaska iz Bosne i Hercegovine, ne samo nezaposlenih, već i onih koji imaju posao. Oni više ne mogu podnijeti nacionalizam u našoj zemlji. Ima nas samo 2,5 miliona u Bosni i Hercegovini. Popis stanovništva iz 2013. godine nije tačan. Ljudi će i dalje masovno odlaziti, tvrdi Bogić Bogičević. Za kraj, Bogić Bogičević je poslao poruku bosansko-hercegovačkim vlastima i građanima, kazavši da ako 30 godina radimo neki posao i ako ne ide, nešto se mora promijeniti. Moramo prvo promijeniti svijest ljudi i dovesti nove i mlade ljude koji bi trebali biti budućnost Bosne i Hercegovine, zaključio je Bogić Bogičević.